Nakon ponoćne, nekoliko desetina vjernika okupilo se i na jutarnjoj misiji u Podgoričkoj katedrali kako bi obilježili Božić. Kako običaji i nalažu, dan Hristovog rođenja su potom proslavili sa porodicom i prijateljima. Jedan radosan trenutak za sve prijatelje, poznanike, bez obzira na koju vjeru. Postoji samo jedan Bog, nema tri Boga gore, ako su više vjera. Za svaku obitelj koja ima vjere i ljudskosti, a i za one koji nemaju, Božić je dar od Boga. Da trebamo biti složni, poručio tokom mise i sveštenik Don Viktor Ganc. Pozvao je okupljene da se, pored veselja i ručka sa porodicom, posvete i duhovnoj nadogradnji. Puno stvari se dešava oko nas. Kažem, nervira me ovo, nervira me ono drugo, ne mogu to da radim, ljucem na onoga. Zašto? Pošto nismo duhovno jaki, pošto nismo unutra kako treba. Zbog toga neka nam i Božić tu pomaže da bi bili duhovno jaki, bogati. Poglavar Katoličke crkve Papa Franjo je u tradicionalnoj božićnoj poruci pozvao vjernike da budu saosjećajni sa mnogima koji pate širom svijeta. Moli da Isus, čije se rođenje slavi, donese nadu i mir ljudima na Bliskom istoku, u Nigeriji, Pakistanu i zemljama pogođenim Ebolom. Aluji, Salvatore del mondo. Molim Isusa, spasioca svijeta, da pogleda našu braću i sestre u Iraku i Siriji, koji previše dugo pate zbog konflikta i koji zajedno s ostalim vjerskim grupama trpe brutalan progon. Neka Isus sačuva i one koji pate u Ukrajini i pomogne im da prevaziću tenzije i krenu na put pomirenja. Za mir su se molili i vjernici u Siriji. Ovog 25. decembra su posebno srećni jer prethodne tri godine zbog rata nisu mogli da obilježavaju vjerske praznike. Zahvalni smo Bogu. Ove godine je mnogo bolje nego ranije. Ulice su pune dekoracija, djece i ljudi. Svi kupuju, fotografišu se i zabavljaju. Praznične euforije nema u afričkoj državi Sierra Leone. Niko ne može da se otrgne patnji koju je izazvala epidemija Ebole, koja nekoliko mjeseci muči ovu zemlju. Svake godine putujem za praznike i tako sam planirala i ove godine, ali Ebola me je spriječila da bilo gdje odem. Bezbrižnije poruke dolaze iz Australije, gdje je većina Božić slavila na plaži. Nalazimo se u Meki za turiste iz cijelog svijeta. Mnogi žele da provedu sunčani i sjajni Božić na plaži, a ne postoji bolje mjesto za to od ove plaže. Pored katoličke, Božić slave sve crkve koje vrijeme računaju po novom gregorijanskom kalendaru, a to su protestanti, luteranci i neke pravoslavne crkve poput Grčke.